odgovornim situacijama kad su se klubovi vješnika usuglasili o tome da naravno predvođenje otvaramo, to što sam rekao, raspravu u njegovom redu. Vidim dušu gospodina Golubića, izvolite. Jel se desila neka poplava, potres, pandemija ili neka slična katastrofa? Smatram da izmjena koeficijenata za obračun plaće županice dva njezina zamjenika nije hitni slučaj da se red toga sjednica nije smjela sazivati oko dva dana. Od propisanog koeficijenta i osnovice za obračun plaća državnih dužnosti. Prema tome nije istina ono da u potrebi